I za kraj, najvažnija stvar danas, ako negdje putujete i želite da vas netko dugo pamti i nakon zagrljaja, možda najbolje da nabavite novost na tržištu, parfem s mirisom krumpira. Pa još jednom večeras, molim. Osnivač poljske kozmetičke kompanije prisjetio se svog djetinjstva kada je posjećivao lokalnu seosku tržnicu svake srijede, pa eto sada svaki dan može mirišati baš poput nje. Ako vas miris krumpira nije oduševio, možda opis parfema hoće, jer kompanija piše kako je krumpir zlatno blago poljskog sela koji svojom zemljanom kožom, još vlažnijom od jutarnje rose, zrači dubokom senzualnom harmonijom. Kažu i da ritam plemenito krumpira pulsira u srcu kompozicije koja uključuje i note cikle, pšenice, trave, kože i bora. Eto, ako i dalje ne vjerujete da ova bočica parfema postoji, provjera košta 155 €, pa nam svakako javite kako miriše ova pjesma mirisa od krumpira i cikle.